Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Odana počast poginulim domobranima u okviru 25. godišnjice osnivanja Škverskog bataljuna. Marijana Puljak predstavila izborni program na kojemu je radilo 40 stručnjaka. Volontiraju i splitski studenti, predstavljen projekt 72 sata bez kompromisa. Dječjim igrokazom u Kaštel Starom započeo mjesec Hrvatske knjige. U parku Hrvatskih mučenika u Brodosplitu danas je odana počast poginulim domobranima polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća ispod spomen ploče. Komemoracija je održana u okviru 25. godišnjice osnivanja takozvanog Škverskog bataljuna, odnosno drugog policijskog bataljuna rezervnog sastava MUP-a. Takozvana Balvan revolucija započeta u srpnju 1990. godine kojom su naoružani srpski pobunjenici prekinuli prometnu povezanost južne i središnje Hrvatske uvodi je u otvorenu agresiju na Republiku Hrvatsku. Kako su u to vrijeme većinu u redovima MUP-a činili Srbi, nužno je bilo ustrojiti lojalne postrojbe koje bi izvršavale postavljene zadaće te čuvale ustavni poredak mlade tek stvorene Hrvatske države. Sukladno tome, 16. listopada 1990. godine u splitskoj brodograđevnoj industriji ustrojen je drugi policijski bataljun rezervnog sastava MUP-a, sastanje većinom od radnika brodograđevne industrije Split čestitih momaka koji su i svojim potpisom potvrdili svoju lojalnost. Pozdravljam televiziju Jadran i sve gledatelje, sve koji nas gledaju. Evo, drago mi je da možemo danas nakon 25 godina reći ovdje u Škveru, gdje je 90. godine osnovan Škverski bataljun, i puno prije, 5 mjeseci prije, je već radio na pripremanju otpora okupatoru. Škver je tada bio bastion pokreta otpora za našu Dalmaciju. Puno se toga u Škveru događalo, izdogađalo, sve su zapravo išle preko Škvera. Mi smo na te dane ponosni i na sve one ljude koji su to odrađivali. Nažalost, danas dragovoljci Domovinskog rata su kategorija koja je zaboravljena, koja se utopila u mnoštvu od pola miliona nekakvih branitelja. Sigurno da su tu većinom časni, ali ima i nekakvih. I događa nam se da u 5 godina, od 2010. do danas, je preko 12.000 hrvatskih branitelja umrlo u dobi od 50 godina. Evo, nažalost, danas ćemo spomenuti naša dva prijatelja. Prije 2 mjeseca smo izgubili Antu Prkića, našeg suborca, i danas pokapamo našeg Ivicu Ševu koji je digao ruku na sebe jer nije vidio svjetlo na kraju tunela. Mislim da su ti ljudi zaboravljeni i da je država malo dala i poklonila pažnje njima da im omogući život dostojnog čovjeka. Ono što smo mi prošli svi zajedno, svi skupa, držeći se za ruke jedan od drugog, rame uz rame, ne može nam niko platiti. I dok smo mi živi, koliko god imali ili ne imali, mi ćemo čuvati jednog drugoga, a koliko ko drugi vodi računa o tome. Za prvog zapovjednika postavljen je pukovnik Stipe Bilokapić, a za njegovog zamjenika pukovnik Josip Tešija, zapovjednici satnija bili su bojnik Frane Juras, satnik Nenad Tomić i zastavnik Miljenko Ursić. Bataljun je formacijski brojao 340 pripadnika. Veza ispred MUP-a, zadužena za ustroj, popunu i nabavku naoružanja, bio je gospodin Milan Kuzmanić. Obilježavanju u Škverskom krugu nazočili su i predstavnici naše županije i grada, brojne udruge proistekle iz Domovinskog rata, kao i čelni čovjek splitske HVIDRA-e. Upravo se danas sjećamo onih koji su bili najhrabriji u ono vrijeme kada nije lako bilo biti odvažan, biti hrabar, i upravo zbog toga njima, a posebno njihovim kolegama koji su položili svoj život na oltar domovine, došli smo ovdje iskazati i zahvalnost i počast i jednu tendenciju i želju da se njihovo hrabro djelo nikada ne zaboravi. S ovog mjesta krenuli su prije 25 godina, može se slobodno reći, po najbolji sinovi i kćeri grada Splita, pa i šire. Nemojmo zaboraviti da splitski Škver ima veliko simboličko i ne samo simboličko, povijesno značenje, dakle, u našoj povijesti, poglavito u novijoj povijesti, jer ne zaboravimo da su upravo radnici Škvera zajedno i prije nego je se utemeljila ova postrojba koja je pretača 114. i 141. brigade Hrvatske vojske 6. domovinske pukovnije, da su radnici Škvera dali veliki svoj obol, doprinos u proizvodnji, pripremi naoružanja, priručnih sredstava za obranu Republike Hrvatske. Dakle, s ovog mjesta ovdje naši radnici, radnici u plavim trlišima, preko noći su postali ratnici, stavili se
na raspolaganju državnom vrhu i predsjedniku Tuđmanu kako bi obranili Republiku Hrvatsku. Naš čestiti vrijedni škverski radnik je preko noći prepoznao potrebu da brani svoju domovinu. Ovo je bio ovdje bastion otpora, bastion gdje su se okupljali svi oni koji su u samome startu krenuli u najteže zadatke, a to je prepoznali su agresiju koja nam prijeti i stali u obranu našeg grada i naše domovine. Obilježavanju obljetnice Škverskog bataljuna nazočili su i čelni ljudi udruga poginulih hrvatskih branitelja kao i udovica iz našeg grada. Posebni gosti ovaj put su bili suborci iz Vukovarsko-srijemske županije koji su se prisjetili i 16. listopada 1991. godine kada je herojski poginuo general bojnik Blago Zadro. Pa jeste, evo ta poveznica koja nas je spojio Domovinski rat gdje su branitelji dali i stvorili ovu domovinu našu, jel? Došlo je do i kontakta normalno kroz razne oblike posjete gradu heroju Vukovaru. Kao što znate, danas obilježavamo i obljetnicu pogibije generala Blage Zadre. I posjet dane sjećanja Vukovara, došli smo u kontakt sa braniteljima Brodosplita, odnosno udruge veterana Domovinskog rata Brodosplit. I uz tu jednu našu suradnju dovelo je da smo prije 4 godine potpisali povelju prijateljstvu o suradnji sa težištem i ciljem zaštite i očuvanja Domovinskog rata, integriteta Domovinskog rata i spomena na sve naše poginule i nestale hrvatske branitelje. Bataljon svoju aktivnost počinje 18. siječnja 1991. godine do 31. svibnja iste godine kada odlukom ministra obrane Republike Hrvatske Gojka Šuška od 1. lipnja 1991. godine dobiva zadaću osnivanja 114. brigade Hrvatske vojske, inače prvne pričuvne brigade Zbora narodne garde. Bataljon je imao zadaću čuvanja vitalnih objekata u Škveru, gradu Splitu, Solinu i Kaštelima, obavljao je kontrolu prometnica i barikada. S obzirom na blizinu ratne luke Lora i pete kolone koja je tada u Splitu i u Škveru bila izuzetno jaka, ulagani su maksimalni napori za sigurnost ljudstva i opreme. Sve dragovoljačke postrojbe iz gradskih kotara bile su vezane za aktivnost Škverskog bataljuna. Važnu ulogu ova postrojba odigrala je 6. svibnja 1991. godine kada su radnici Škvera poveli radnike i građane Splita na prosvjed pred Banovinu, tadašnju komandu vojno-pomorske oblasti osiguravajući skup i paralelno osiguravale vojarne Lora i Visoka kontrolirajući izlazak takozvane JNA na ulice Splita. Svečano se okončana polaganje vijenaca u spomen parku Splitskog škvera. Predsjednica stranke Pametno Marijana Puljak sinoć je u amfiteatru Doma mladih u Splitu predstavila svoj izborni program. Na programu je radilo 40 nezavisnih stručnjaka koji je iznjedrio nekoliko najvažnijih političkih ciljeva stranke. Na predstavljanju programa sudjelovali su splitska gradska vijećnica Marijana Puljak, njezin suprug, fizičar i poznati hrvatski znanstvenik Ivica, te profesor Ranko Gojić i Kristina Viden. Marijana Puljak je objasnila kako su najvažnije reforme u pravosuđu, u javnoj upravi, lokalnoj samoupravi, te predlažu novi ekonomski model koji se temelji na pametnim specijalizacijama. Dinamička gospodarska aktivnost i poduzetnički polet, društvo bez korupcije, efikasna administracija, poštivanje znanja, odbacivanje podobnosti. Neke su od smjernica programa Stranke Pametno. Zapravo pitanje je racionalnog trošenja onog što imamo. Znači, konkretno evo recimo reformom lokalne samouprave predlažemo drastično smanjivanje lokalnih jedinica, predlažemo uvođenje 5 regija, najviše do 150 općina i gradova, što bi dovelo i do smanjenja političara, dakle karijernih političara za 3 puta. Sada ih trenutno imate u svim ovim jedinicama negdje 11.400. Ovom našom reformom predviđamo negdje oko 4.000. Predlažu da se reformom lokalne samouprave drastično smanje lokalne jedinice, da se uvede 5 regija, grad Zagreb, Središnja Hrvatska, Istarsko-Primorska, Slavonska i Dalmacija, s najviše do 150 općina i gradova, a time bi se smanjio i broj političara kojih sada ima oko 11.400 za čak 3 puta. Svim tim potezima, boljom i racionalnijom upravom i boljim upravljanjem javnim poduzećima, stranka Pametno predviđa da se može uštedjeti. Ovo do sada, kažem, mogli smo, pitaju nas evo zašto nismo krenuli ranije sa ovim programom, zašto ga nismo ranije krenuli, ne znam, u kampanju i tako dalje. Mogli smo, ne znam, prije 3 mjeseca vikati neke brojke sa nekim brojkama, izlaziti u javnost, ne znam, dijeliti eure, dijeliti božićnice i ne znam što sve ne. Ono što smo htjeli ovome svemu pristupiti studiju, znači angažirali smo, kao ste rekli sami, 40 stručnjaka koji su radili evo nekoliko mjeseci na izradi ovog
ovog programa predložili neka rješenja, kažem, temeljena na analizama do sada. Za izradu programa su angažirali čak 40 stručnjaka koji su na tome radili cijelo ljeto, a za svoja dugoročna rješenja i politici kažu da su utemeljene na analizima i dokazima. U programu su među ostalim predložili konkretna rješenja počevši od decentralizacije, depolitizacija lokalne javne uprave, ograničenje političarima u lokalnoj samoupravi da mogu odraditi samo dva mandata, ulaganje u pravosuđe, uvođenje indeksa korupcije te otvaranje ureda Dalmacije u Briselu. Dakle, kroz ove svoje reforme, znači i vratiti i na neki način i autoritet, vratiti našim učiteljima, našim profesorima autoritet i dignitet koji oni zaslužuju, sve temeljiti, znači odvojiti struku od politike. Struka je tu, dakle, da upravlja, politika je tu samo da nadzire. Ali, znači, depolitizirati prvenstveno evo, lokalnu javnu upravu, isključivo se temeljiti na javnim natječajima, znači upravu javnih poduzeća temeljiti, birati, dakle, na javnim natječajima, sve temelj informatizirati, dakle osigurati transparentnost svih informacija građanima u svaka doba. Političari iz stranke Pametno ističu da se od drugih razlikuju po ozbiljnosti i želji da zaista nešto naprave za zemlju i građane, a ne isključivo za svoje fotelje u Saboru. Zanima ih pametna ekonomija, energetika, poljoprivreda kao i pametne specijalizacije koje će, smatraju, Hrvatsku dovesti do razvijenih zemalja, onih koje žive u korak s vremenom i trendovima u svijetu. U studentskom centru Split danas je predstavljen međunarodni volonterski projekt 72 sata bez kompromisa. Istovremeno se održava u Zagrebu, Splitu i Dubrovniku do 18. listopada. Sudjeluje 1500 volontera koji će u 72 sata ostvariti više od 130 projekata. Međunarodni volonterski projekt koji animira mlade i promiče solidarnost, zajedništvo, kreativnost i volonterstvo. Projekt je osmišljen i pokrenut u Njemačkoj među nekoliko kreativnih mladih koji su htjeli smisliti učinkoviti način na koji bi potaknuli svoje vršnjake na volontiranje i beskompromisno, bezuvjetno davanje drugima. Mladi ljudi predstavljaju ogroman potencijal za razvoj koji je na razini društva važno prepoznati i podržati omogućavanjem različitih oblika aktivnog sudjelovanja, uključujući i volontiranje. Jednako važnu ulogu volontiranje ima u razvoju samopoštovanja i vrijednih socijalnih vještina važnih za razvoj svakog pojedinca. Studentski centar može izdvojiti, ja sam evo zadovoljna zapravo da mogu uopće i dati koju kunicu, za koji plakat, za koji nekakav projekt da si mogu pomoći da se to realizira, jer je to zapravo za svih nas. Jel tako? 25.000 studenata, na tome 25.000 nekakvih života koji su, pa eto da ih nekih 10 od njih nekako izvedemo na pravi put, čini mi se da je to već veliki uspjeh. Mladi ljudi puni entuzijazma koji su pokrenili akciju iz KAC-a proširili su je na cijelu Hrvatsku i pokazali su empatiju i spremnost da pomognu. Županija je prepoznala i poduprijela vrijednost jedne ovakve akcije. Ponosni sam na činjenicu da su ovu akciju pokrenuli mladi iz Splita i Splitsko-dalmatinske županije, da je ovo drugi put, odnosno druga godina za redno da se akcija odvija, s tim da ove godine, za razliku od prošle, ova akcija postaje nacionalnog karaktera i širi se na druga dva grada u Hrvatskoj. U ovoj akciji sudjelovat će preko 400 mladih ljudi iz naše županije i to je zapravo činjenica na koju sam najviše ponosan. I doista, evo, kao županija trudimo se prepoznavati i prepoznajemo takve manifestacije maksimalno u okvirima naših mogućnosti i ih podupiremo. U sva tri grada gdje se akcija bez kompromisa održava odozvalo se preko 1500 volontera na 130 projekata. Bez dobre organizacije ništa od akcije odaziva na istu ne bi bilo moguće, kažu volonteri. Bliskih trenutaka, kada nekoliko stvari ne ide onako kao što smo planirali, međutim od početka sam stvarno vjerovao u projekt i vjerovao sam da ima smisla. Tako, međutim, što me iznenadilo, ovoliki odaziv, ovoliko akcija, ovoliko volontera, to je stvarno bilo iznad svih mojih očekivanja. A projekt smo pripremali zadnjih skoro godinu dana. Znači, početak je bio dogovaranje projekata sa institucijama, sa odgovornim osobama. Drugi korak bio je traženje volontera, reklamiranje akcije. I treći korak je sama akcija koja se već događa sada. Volontiranje ima potencijal podržati odgovorno odrastanje i vrlo je dragocjen alat za uvođenje mladih ljudi u građansku odgovornost i aktivizam.
ova 72 sata volontiranja završit će slavljem. Misno slavlje je u nedjelju u 12 sati u Konkatedrali Svetog Petra, koji će predvoditi naš nadbiskup monsignor Marin Barišić. Među zadacima koji su povjereni volonterskim timovima su radionice za mlade, posjete različitim društvenim skupinama, pomaganje starijima i nemoćnima, čišćenje, uređivanje domova, uređivanje parkova i okoliša oko škola, vrtića, crkvi, prikupljanje sredstava za oboljele, ekološke akcije, kreativne radionice s djecom, medijske projekte i radionice te druge aktivnosti. U Splitu će mladi organizirati šišanje za beskućnike, ličiti ogradu stadiona Poljud, na rivi će s Crvenim križem brinuti o zdravlju svojih sugrađana, a družit će se i s djecom s Downovim sindromom. Gradska knjižnica Kaštela i ove godine sudjeluje u nacionalnom događanju Mjesec hrvatske knjige, koje se održava od 15. listopada do 15. studenog. Obilježavanje Mjeseca knjige započelo je dječjim igrokazima u odjelu knjižnice u Kaštel Starom. U svim odjelima Gradske knjižnice Kaštela bit će obilježen Mjesec hrvatske knjige. Gotovo svaki dan će biti neko zanimljivo događanje kao što su promocije knjiga, tribina ili igrokazi. Jednim dječjim igrokazom upravo je otvoren Mjesec hrvatske knjige i to u odjelu u Kaštel Starome. Svake godine se rado odazivamo u Gradsku knjižnicu sa veselim dječjim igrokazima. Pošto je djece populacija mlađi uzrast, onda smo evo danas pripremili veseli igrokaz Cvrčak i mravi. A onda kako je ova godina inače počela u 7. mjesecu Miljenka i Dobrile, mi smo i večeras pripremili jedan kratki igrokaz Miljenko i Dobrila u stihovi, koji se djeci jako sviđa. I na kraju jedan naš najmlađi član priprema svoju bužicu ditinjstva. Nakon prigodnih riječi ravnateljice Gradske knjižnice Kaštela Renate Dobrić, koja je najavila program Mjeseca knjige u Kaštelima, djeci se obratio zamjenik gradonačelnika Zoran Bonacin. Poručio im je kako moraju čitati knjige, razvijati nova znanja, umjesto da provode vrijeme ispred računala. Naša ravnateljica i naša ekipa iz Gradske knjižnice prati zaista sve što se događa u Hrvatskoj vezano za bilo kakve akcije, bilo čitanja, bilo podjela knjiga, nabava knjiga, stvarno su u tijeku i vode računa da su naša djeca, naši građani, da su stalno opskrbljeni knjigama i da imaju zaista kvalitetni knjiga za pročitati. Nakon igrokaza djeca su dobila besplatne članske iskaznice koje će im omogućiti korištenje usluga Gradske knjižnice. Program Mjeseca hrvatske knjige nastavlja se i ostalim aktivnostima, među kojima je nacionalni kviz za poticanje čitanja, putovanja do znanja, kreativna radionica, izrada kućnih ljubimaca od plastelina, svjetlost u knjigama za djecu i mlade, izložba knjiga, a među važnim aktivnostima je natječaj Tražimo najstariji dokument i knjigu u Kaštelima. Znači, uz te radionice, igraonice i sve to što će se događati u svim odjelima, mogu najaviti dolazak Krešimira Mišaka, evo po drugi put u Kaštelima, na zahtjev brojne publike. 24.10. u 18 sati u dvorcu Vituri, predavanje i predstavljanje njegove knjiga. I nakon toga, evo, mogu najaviti kako je sponzor naš opet Cafe Bar the Best iz Kaštela Sučurca dogovorio je dolazak njegove grupe Hakuna Matata, koja je evo po prvi put u Dalmaciji. Osim toga, 30. listopada održat će se promocija knjige 1000 dana proljeća autora Tomislava Perka, koji će predstaviti svoje putovanje u Novi Zeland. Dogovoren je dolazak Sonje Tomić, koja će predstaviti svoju novu knjigu, a osim toga u svim odjelima Gradske knjižnice Kaštela ima mnogo zanimljivih naslova. Svi najnoviji friški naslovi i friško iz tiskare, znači bestselleri, svi za najmlađe, za tineđere, za mlade i za one starije. Evo, znači sve što je na vrhuncu top ljestvica u svih 6 odjela sve možete nabaviti, a možete i rezervirati knjigu. Evo, sada je, baš nam je ovih dana stigao Grey, to je nastavak one popularne trilogije 50 nijansi, a tu su i najpopularniji trileri, pogotovo ovih švedskih autora. Ako vas neki naslov posebno zanima, nema ga u vašem odjelu Gradske knjižnice, uvijek ga možete naručiti, zaključuje ravnateljica Renata Dobrić. Sinoć je u Solinskom teatrinu održano predstavljanje zbirke pjesama autorice Nade Topić.
U novootvorenom teatrinu Gradske knjižnice Solin predstavljena je knjiga, točnije zbirka pjesama Meteorologija tijela, autorice Nade Topić. Uvodnu riječ u ispunjenom Solinskom teatrinu održala je ravnateljica Gradske knjižnice Karmen Borković, a više o drugoj po redu zbirci pjesama Nade Topić govorili su ugledni likovni glazbeni kritičar Tonči Šitin i profesorica književnosti pjesnikinja Slavica Čilaš. Pa rukopis za ovu zbirku je nastao zapravo jako davno, prije 4-5 godina. Stao je neko vrijeme u jednom skrivenom folderu. Tu i tamo bi nešto pročitala, ali nekako sam skoro bila odustala od njegovog objavljivanja. Međutim, kako je zapravo zbirka ugledala svjetlo dana, ja sam jednom zgodom zapravo vidjela Hrvojeve crteže koji su bili inspirirani motivom ženskog tijela. To me se jako dojmilo i tada sam se zapravo vratila ponovo tom tekstu. Ponovo ga iščitala i pomislila, možda ovo nije baš tako loše. Poslala Hrvoje da on pogleda, da mi kaže šta misli. Njemu se tako svidjelo, napravio ilustracije, tako je nastala knjiga. Sad, zašto meteorologija tijela? Zapravo, kroz svaku pjesmu u ovoj knjizi progovaram o tijelu na jedan drugačiji način nego što ga inače doživljavamo. Dakle, mi smo jako naviknuli da imamo tijelo, da nam ono nečemu služi. Ja mu ovdje dajem različite osobine, dajem mu nekakvu samostalnost, odvojenost, promatram ga kao nekakav prostor kojemu se vraćam, s kojeg izlazim. Na taj način ukazujući zapravo da je tijelo jedan savršen mehanizam koji traži svoju pažnju, ali ne na jedan komercijalan način na koji smo navikli kroz medije, kroz filmove, ne na jedan banalan način, jer je tijelo zaista jedan hram u kojem boravi naša duša. Evo, to bi bila zapravo poruka cijelog rukopisa. Nada Topić rođena je 11. svibnja 1977. godine u Splitu. Završila je 2001. godine studij hrvatskog jezika i književnosti te izvanredni studij knjižničarstva pri Sveučilištu u Zadru 2009. Živi i radi u Solinu kao zaposlenica Gradske knjižnice Solin. Ovo joj je druga zbirka pjesama nakon prve koja je izdana pod nazivom Svetac u trajektnoj luci. Uz samu zbirku pjesama prezentirano je i 30 crno-bijelih crteža ženskih aktova autora akademskog slikara Hrvoja Marka Peruzovića. A zapravo ima dosta slika, ima ih sigurno negdje 30, ja sad nisam točno brojao, ali čini mi se da je to prilično ovako za jednu zbirku poezije. Meni je inače gušt kad čitam knjige vidjeti nekakve ilustracije, tako da sam rado prihvatio poziv na suradnju. Budući ja inače vrlo često slikam i crtam tijela, onda mi je to na neki način bilo samorazumljivo. Nastojao sam isto tako da radovi ne dominiraju, da ipak poezija bude ono što je prvo na neki način, ali to su dva medija koja se zapravo jako dobro nadopunjuju. Tako da je jedan poseban doživljaj kad se čita ova zbirka, tako da imate i vizualnu i tu jednu verbalnu komponentu. Neke od tih ilustracija zapravo sam ilustrirao inspiriran njezinim pjesmama, ali veliki broj sam imao i od ranije. Kažem, kako je to moja stalna preokupacija i moja vječna tema, nije bio nikakav problem naći radove koji bi ušli u tu zbirku, čak smo morali napraviti veliku redukciju. Teatrin Gradske knjižnice Solin već na samom početku svog postojanja pokazao je da će uistinu biti središte kulturnih zbivanja u gradu Solinu uz Dom kulture Zvonimir. U Sinju povodom Dana međunarodne borbe protiv siromaštva počelo je prikupljanje artikala za socijalnu samoposlugu. Danas i sutra u prodajnim centrima u Sinju provodi se akcija prikupljanja artikala za socijalnu samoposlugu grada Sinja. Podsjećamo, po zaključku Gradskog vijeća grada Sinja u suradnji sa Gradskim društvom Crvenom križa i Udrugom Srma pokrenuo je inicijativu za pokretanje socijalne samoposluge koja će se održati sljedećeg mjeseca u prostorijama Sinjskog Crvenog križa. Željko Sesardić iz Sinjske gradske uprave istaknuo je kako su brojne se udruge, ustanove i poduzeća izrazile spremnost da sudjeluju u prikupljanju proizvoda namijenjenih podjeli najpotrebitijima, bilo volonterskim radom, bilo donacijama ili postavljanjem socijalnih košara u svojim prodavnicama. Omogućili su nam da tu imamo socijalne košare koje će biti trajno postavljene tako da naši sugrađani mogu kupiti određeni proizvod i odložiti ga u košaru za pomoć potrebitima.
Osim kupovine određenih artikala za socijalnu samoposlugu, svi ljudi dobre molje moći će uplatiti i novčane donacije. Prikupljaju se nerabljeni proizvodi i njih pet vrsta: prehrambeni proizvodi, higijenski proizvodi, kućne potrepštine, proizvodi za bebe i školski pribor. Isto tako, socijalna samoposluga otvorila je svoj žiro račun koji je objavljen na svim lecima koji se dijelje na ulazu u prodajnice i mogu se uplatiti novčane donacije s tim da bi ta sredstva iskoristili za kupnju potrebnih artikala, kazao je Željko Sesardić. Prva akcija prikupljanja pomoći u centrima odvija će se danas i sutra, a socijalna samoposluga svoja vrata za građane u potrebi otvorit će sredinom sljedećeg mjeseca. Kriterij za podjelu pomoći utvrdit će se u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb iz Sinja. Željko Sesardić kazao nam je i kako druga akcija se planira za prosinac u vrijeme adventa. Iako su svi koji su prošli pakao razaranja Vukovara i tromjesečne krvave obrane istinski junaci, jedan od onih koji su se posebno istaknuli je legendarni zapovjednik Blago Zadro. Heroj Strpinske ceste koji je sa svojim suborcima uništio desetke tenkova, poginuo je na današnji dan 16. listopada 1991. godine. Blago Zadro rođen je u mjestu Donji Mamići, Ledinac pokraj Gruda 31. ožujka 1944. godine. Obitelj se 10 godina kasnije seli u Borovo naselje, industrijsku četvrt Vukovara, gdje Blago završava osnovnu i srednju školu te se zapošljava u kombinatu Borovo. Ženi se sa Katicom s kojom ima tri sina, Roberta, Tomislava i Josipa. Nakon prvih demokratskih izbora kao član Hrvatske demokratske zajednice uključuje se u politiku i postaje prvi dopredsjednik HDZ-a grada Vukovara. Aktivno se uključuje u organiziranje obrane pred nastupajućom velikosrpskom agresijom. Zbog njegove iznimne sposobnosti kao organizatora i zbog odlučnosti u kojem je zračio dvostruko mlađi branitelji, vrlo rado ga prihvaćaju za svog zapovjednika, omiljen je kod svih branitelja grada heroja. Blago Zadro postaje zapovjednik obrane Borova naselja, jedan od rijetkih zapovjednika koji je sve vojnike osobno predvodio u bici, uvijek prvi svjedoče njegovi suborci. Poginuo je pokošen neprijateljskim rafalom ujutro 16. listopada 1991. godine na raskrižju Kupske i Vinogradske ulice. Prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman posmrtno je odlikovao legendarnog junaka Trpinske ceste činom general bojnika. Danas njegovo ime nosi zapovjedno stožerna škola Blago Zadro u Zagrebu te osnovna škola Blago Zadro u Borovu naselju. Po njemu su imenovane i ulice u Grudama, Zagrebu i Vukovaru. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme. Odana počast poginulim domobranima u okviru 25. godišnjice osnivanja Škverskog bataljuna. Marijana Puljak predstavila izborni program na kojemu je radilo 40 stručnjaka. Volontiraju i splitski studenti, predstavljen projekt 72 sata bez kompromisa. Dječjim igrokazom u Kaštelstarom započeo mjesec Hrvatske knjige. Stigli smo do kraja vijesti, ostanite s nama, slijede sport i vremenska prognoza.